Odvoz viška mulja 1 do 2 puta godišnje do sada je bilo nužno zlo kod rada malog postrojenja za zbrinjavanje otpadnih voda. U budućnosti će odvoz i zbrinjavanje fekalija predstavljati najveći trošak od korištenja malog postrojenja za zbrinjavanje otpadnih voda. Ali također kao izazov Revatek ima revolucionarno rješenje – SKS, sistem kompostiranja za višak mulja. SKS je vaša budućnost jer sa njime potpuno rješavate troškove odvoza otpada. Jer SKS uistinu otklanja sve probleme čišćenja otpadnih voda. Sve što ostane je očišćena voda i visoko kvalitetni kompost. Umjesto običnog skupljanja blata kod europsko patentirane SKS tehnike potreban je samo agregat sa pumpom i filterski modul, u kojega se jednom dnevno prepumpaju sedimenti iz primarnog dijela postrojenja za zbrinjavanje otpadnih voda. Tvrdi ostaci se u filterskom modulu zadrže, dok očišćena voda otječe natrag u komoru za taloženje. Zbog cijeđenja vode volumen blata jako se smanji i naravno kompostiranje može započeti. U filterskom modulu nastali sirovi kompost skuplja se više mjeseci, te ga je potrebno 1 do 2 puta godišnje isprazniti u SKS-ov toplotni komposter. Tako nastaje u jednoj godini higijenski neupitan kompost, kojega možete koristiti kao korisnu sirovinu. SKS je prilagođen za svaki Revatekov sistem za pročišćavanje i naravno može se dograđivati. Ostale informacije o SKS tehnici i partnerskim poduzećima možete dobiti kod našeg zastupnika Larix, tvrtka s najboljim rješenjima, neposredno kod Revateka ili u poglavlju Dodaci. Čuvajte okolinu, prvenstveno vaš novac, sa Revatekovom SKS tehnikom kompostiranja.